I ove se godine HT Aeronet predstavlja na jubilarnom 25. sajmu gospodarstva u Mostaru i to pod sloganom Ponovo najbrži, vezano uz nagradu kompanije Ookla za najbržu mobilnu mrežu BiH za 2023. godinu. Posjetitelje očekuju na izložbenom prostoru u paviljonu 2, a danas je sve započelo potpisivanjem ugovora s tvrtkom Tesla Ericsson, koji je u Aeronetu pronašao partnera za moderna tehnološka rješenja. Ericsson je naš dugogodišnji partner s kojim surađujemo desetljećima, a u ovaj sajam smo ušli s potpisom jednog novog sporazuma, novog ugovora o poslovno-tehničkoj suradnji, a u pozadini je jedna suvremena platforma koja je jako dobra priča i na kojoj možemo bazirati cijeli niz smart city usluga sa naglaskom na održive usluge, odnosno na održivu inovativnost, kao što piše u viziji naše firme. Pa evo, naša strateška partnerska suradnja sa HT Mostarom se nastavlja i dalje i sa potpisom ovog ugovora danas o poslovno-tehničkoj suradnji nastavljamo naše putovanje prema digitalnoj i zelenoj tranziciji u smislu realizacije najmodernijih digitalno-transformacijskih rješenja za gradove, za industrije koje su izuzetno ekološki orijentirani, koji imaju pozitivan učinak na troškovnu učinkovitost i na kvalitetu života ljudi u Bosni i Hercegovini. To će biti brojni projekti, radimo na konkretnim implementacijama, pa vjerujem da će uskoro biti mogućnosti da se i u realnim mrežama i rješenjima i vide benefiti navedenih rješenja. Ono što vjerujemo i što se nadamo da će i u Bosni i Hercegovini uskoro donesena biti odluka oko 5G-a, koja je platforma za inovacije i za ulazak u sve pore života oko rješenja vezano za gradove, za druge industrije i koje će napraviti jedan dodatni poticaj. Na izložbenom prostoru su za posjetitelje pripremljeni razni sadržaji, od prezentacije spomenutih noviteta pa do gaming prostora. Prije svega čast mi je zadovoljstvo što i ove godine nastupamo na sajmu gospodarstva u Mostaru kao jedan od vodećih telekom operatera u državi. Složit ćete se sa mnom da su komunikacije, mobilna telefonija, internet sastavni dio našeg svakodnevnog života, ekonomskog, bez obzira da li smo mali obrtnik, startup ili neka velika kompanija. Sajam je svakako jedinstvena prilika da uživo razgovaramo sa klijentima, korisnicima i partnerima i da razmijenimo iskustva i dogovorimo neke buduće zajedničke projekte. Evo, ja vas ujedno pozivam da sutra dođete na štand grada Mostara gdje ćete moći uživo vidjeti, odnosno prezentirat će se na koji način ta zanimljiva aplikacija radi. Znači, pilot projekt je urađen u suradnji sa gradom Mostarom i turističkom zajednicom grada Mostara, gdje ćemo upravo na znamenitostima našeg lijepog grada pokazati kako aplikacija funkcionira. Znači, dođite sutra na štand grada Mostara u 13 sati. Pripremili smo bogat program, svaki dan će biti prezentacija ili novih usluga ili novih proizvoda. Želimo se pohvaliti našim dosadašnjim ostvarenjima, pa smo jasno ovdje naglasili da smo dobili za 23. nagradu za najbržu mrežu u oba dijela godine, i za H1 i za H2, pa smo to ovdje istaknuli kao ponovno najbrži. A cijeli niz usluga, jedna je Map-up, druga je Event Wi-Fi, Call Management Centar uz već dobro naše poznate ICT usluge, Fleet Management Centra i tako dalje. Imat ćemo predstavljanje cijelog seta novih mobilnih uređaja koji su uvijek atraktivni našim krajnjim korisnicima. Imat ćemo gaming turnir za populaciju ovdje koja posjećuje sajam. U petak ćemo podijeliti bogate nagrade. Sponzori smo iz zapadnog dijela programa ovdje na sajmu, pa ćemo i tu dijeliti određene nagrade. Uglavnom, svaki dan će biti živo na našem štandu. To nam je ideja.